Hvaljen Isus i Marija. Lijepi pozdrav svima u moje ime, ali prije svega u ime velečasnog Vilima Koretića, voditelja Hrvatskih katoličkih zajednica Blaženi Alojzije Stepinac Alen i Srce Isusovo Heidenheim, umjesto kojeg sam danas ovdje pred vama s nadom da ću opravdati povjerenje koje mi je velečasni Vilim povjerio. O životu ljudi u misijama iz prve ruke, za razliku od govornika koji su izlagali prije mene, znam zapravo jako malo. Ali prošle sam godine imala priliku zajedno s velečasnim Vilimom surađivati na izradi monografije koja je objavljena povodom 50. obljetnice Hrvatskih katoličkih zajednica Alen i Heidenheim pod nazivom Vjera nas povezuje, pa evo nadam se da se i ova monografija vidi i evo šaljem Franti jednu poruku onda da su dvije najljepše monografije objavljene povodom ovih velikih misijskih jubileja. Predstavljanje ove monografije bilo je dio samog svečanog programa, pa o samom programu proslave ne bih govorila, to sam ostavila za onaj tekst koji ide u zbornik, a ovdje bih predstavila samu monografiju, nešto ukratko, jer je ta monografija tekst u kojem sam, iako neposredno, ali ne bih rekla samo teoretski, naučila jako puno o životu naših ljudi u inozemstvu. Kada sam prvi puta dobila u ruke tekst ove monografije i kada sam ga pročitala, prva misao koja mi je prošla kroz glavu bila je ona svima nam jako dobro poznata misao da su pobjednici ti koji pišu povijest. Tada sam malo zastala i shvatila sam da je ta misao s kojom bih se istovremeno i složila i ne bih se složila. Složila bih se utoliko što i danas, nažalost, svjedočimo mnogim nerazjašnjenim događajima koja su se zbivala na području naše domovine negdje tamo sredinom 20. stoljeća, kada su povijest pisali oni koji su tada bili, neću reći pobjednici, nego oni koji su, odnosno oni koji su tada bili vladajući. S druge strane, s tom izjavom da povijest pišu pobjednici, neću se i ne želim se složiti zato što mislim da smo svi mi pozvani, bez obzira na sve naše pobjede i na sve naše poraze, pisati povijest. I ne samo da smo pozvani to činiti, nego smo to i dužni činiti. I ona pod navodnim znacima velika povijest o kojoj učimo iz naših udžbenika jednostavno ne može biti potpuna i ne može biti cjelovita bez onih malih, pod navodnim znacima, individualnih, pojedinačnih povijesti. I upravo je zato, zbog tih uvjetno rečeno malih povijesti i zbog bolje, jasnije i cjelovitije slike te uvjetno rečeno velike povijesti i nastala ova monografija o kojoj danas govorim, nastala iz razloga da se ne zaboravi. Kaže velečasni Vilim u predgovoru ovoj monografiji da ona nije pisana ni znanjem, ni stručnošću jednog povjesničara, nego da je pisana srcem jednog svećenika koji je dijelio sudbinu našeg čovjeka u tuđini i pomagao mu sačuvati vjeru, običaje, kulturu i ljudsko dostojanstvo. I upravo je zato svima onima koji su morali napustiti našu domovinu, ova monografija prije svega podsjetnik na ono što je bitno, na ono što je temelj. Mi danas, i tu kad kažem danas, onda mislim i na ovo vrijeme koje je bilo prije pandemije, živimo u vremenu u kojemu kao da dozvoljavamo društvu da nam diktira ritam života i da živimo kao da nas netko neprestano ganja, a onda tom istom društvu kao da i dozvoljavamo da nam govori koliko su naši životi, osobito naši životi u vjeri, isprazni. Ova monografija čini nešto posve drugačije. U njoj su sačuvani životi, u njoj je sačuvano vrijeme i svaki puta kada se posegne za njom,
Ona je tu da ljudima pokaže koliko je njihov život u zajednici i raznolik i bogat. Na ovu monografiju nekako gledam kao na jedan veliki obiteljski album u kojem su sačuvane uspomene na sve događaje, na svečanosti, hodočašća, na slavlje prvih pričesti, na slavlje krizma, na sav trud koji su svi ljudi koji žive u Alenu i Heidenheimu zajedno uložili kako bi njihova župna zajednica bila oaza. Oaza kao ono mjesto odmora, ali kao ono mjesto na kojem se crpi snaga za nastavak borbe u svim našim životnim pustinjama. Prije nego što je monografija otišla u tisak, velečasni Vili mi se u jednom telefonskom razgovoru požalio jer je rekao da se sjetio mnogih događaja u kojima je sudjelovalo jako puno ljudi, koji su iziskivali puno truda, ali koje on zaboravio spomenuti. I zaista to s jedne strane može djelovati kao veliki propust. Međutim, s druge strane to je jedan jako dobar propust, jer su na taj način pozvani i potaknuti svi oni koji su sudjelovali u tim događajima da ih zapišu, da ih upotpune slikom, da stvaraju povijest i da to čine zbog svoje djece. Jer ako to ne učine oni, netko drugi će to napraviti umjesto njih, a pitanje je onda kako će ta povijest izgledati. Htjela bih još i reći da me od svega onoga što sam pročitala u monografiji nekako najviše zadivio način na koji se u Alenu i Heidenheimu slavi prva sveta pričest. Naime, tamošnja pastoralna vijeća donijela su odluku da će svake godine zajednica počastiti i prvopričesnike i njihove obitelji svečanim ručkom. Ta žrtva i to odricanje da bi prvopričesnici, njihove obitelji i njihovi gosti mogli proslaviti jedan toliko važan događaj u životu djeteta, a bez dodatnog financijskog opterećenja, po mome mišljenju može se dogoditi u samo jednoj jedinoj zajednici na ovome svijetu, a to je obitelj. I to je ono što su, čini mi se, naši ljudi i naša crkva jedni drugima. I to je ono što je zapisano u monografiji. Zato ova monografija o kojoj govorim i jest spomenik jednoj velikoj obitelji koja se već 50 godina razvija i raste jer je povezana vjerom, koja svakoga putnika ove zemlje vraća u okrilje one domovine koja nam je, bez obzira na sve naše udaljenosti, bez obzira na naše razdvojenosti, bez obzira na ona mjesta na kojima u ovom trenutku živimo, zapravo jedini, pravi, istinski i zajednički dom. Evo, hvala vam lijepo.